Kasnije, kaže odvjetnik jednog od pilota da postoji opravdana bojazan da su ti piloti unaprijed osuđeni u Srbiji. Hrvatska po ničemu ne priznaje te optužnice, ali nije problem što je Srbija podignula optužnice, problem je što Hrvatska po tom pitanju nije ništa poduzimala, pa nam se to danas vraća kao bumerang. To je problem. Da je predsjednik vlade zauzeo jasan čvrst stav zadnjih 5-6 godina, da je poštivao vijeće koje je trebalo jasno odrediti što je to točno Srbija napravila od zadanih zadataka da bi ušla uopće u Europsku uniju, mi danas ne bismo imali ovakvu situaciju. Popuštanje Srbiji je dovelo do ovoga da se Srbija doslovno nosili pa će ona ići okolo optuživati Hrvate za domovinski rat. Dakle, postoje jasne stvari koje je Republika Srbija trebala napraviti. Jedna od stvari o kojoj mi trebamo otvoreno pričati je ratna odšteta, definiranje gdje su naši nestali. Ništa od toga Srbija nije napravila. To ja očekujem od predsjednika vlade da konačno izgovori Vučiću i ostalima.